Jedno od obećanja gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića nakon pobjede na referendumu bilo je i to da će ozeleniti Bijeljinu. Iz riječi u djela, sprovođenje projekta ozelenjavanja Bijeljine počeće u septembru i to novim parkom u najvećem naselju u gradskom jezgru. Bijeljina će dobiti novi park. Na lokaciji Ledinci u naselju Knez Ivo od Semberije od septembra će početi izgradnja novih zelenih površina sa sadržajima za uzraste od 7 do 77 godina. Sama površina parka oko nekih 13.000 metara kvadratnih i predviđeno je da osim vegetacije, odnosno same funkcije parka, da se tu nađu neki sadržaj koji će zadovoljiti osnovne potrebe prvenstveno zajednice koja se tu nalazi, odnosno naselja Knez Ivo od Semberije, a zatim spontano će se koristiti i sam grad će koristiti tu površinu. U prvoj fazi bit će obuhvaćeni radovi, znači terena, uređenje terena, vegetacije, zasnivanja travnjaka, zasad visoke vegetacije, zatim izgradnja staza i svih ostalih komunikacija, elektro i vodne instalacije. Podijeljenu fazu park će se graditi prema projektu na koji i građani mogu uticati, a neki od njih već su udijelili svoje savjete i konstruktivne kritike. Predlog je veoma divan. Mi smo tu svi imali nekakve male primjedbice, kao recimo labirint, da ne bude labirint zbog djece i zbog njihovog straha, nego da se napravi jedan amfiteatar gdje će moći, bila je i jedna komšinica u Petropavlovskim Pojcima, gdje bi oni mogli da recimo uči djecu pjevanjem. Znači da bude i sportski centar, tu imamo prostor za sportsko vježbanje, za trčanje. Ja sam primijetio da je sadržajan taj projekat i da ima za sve kategorije da mogu se naći da provedu slobodno vrijeme. Zato sam se sjetio da bi dobro bilo da se uvede i disciplina boćanje. Vrijednost prve faze projekta iznosi 320.000 maraka sa PDV-om. Grad Bijeljina obezbedio budžetska, odnosno materijalna, financijska sredstva, narodni novac i da smo mi sa nestrpljenjem čekamo završetak izgradnje, izrade projektno-tehničke dokumentacije kako bi grad Bijeljina mogao da raspiše javnu nabavku, odnosno tender za početak izvođenja radova. U sklopu parka nalazi će se teretana na otvorenom tereni za odmor starije populacije sa površinama za igranje šaha i domina, kao i lavirint od zelenih žbunastih biljaka sa osmatračnicom. Slobodan prostor na sredini parka moći će da služi kao sportsko igralište ili mjesto za piknik koje će sigurno radovati porodice iz ovog naselja, ali i čitave Bijeljine.